Riječ je o trogodišnjem projektu koji je danas ušao u treću završnu fazu. Ona je počela seminarom za nastavnike maternjeg jezika iz osnovnih škola, a koji je dio edukacije o tome na koji način razvijati čitalačku kulturu kod djece i općenito ljubav za knjigu. Sa ovom trećom godinom projekta ćemo podijeliti knjige u zadnjih 30 škola koji su ostali, znači ukupno će 88 škola na Tuzlanskom kantonu dobiti po 200 lektirnih naslova. Pored toga, bit će izvršena edukacija nastavnika maternjeg jezika u našim školama. Nove metode naučene na seminarima nastavnici su već primijenili u radu sa djecom, ali i sa roditeljima. Ono što smo najbolje uradili jeste taj dio motivacije. Naprimjer, u mojoj školi sve te aktivnosti trebalo je nekako imenovati, pa smo dali ime tom školskom projektu Čitam i rastem. Predstavili smo ga roditeljima, uradili smo anketu među nastavnicima, učenicima i roditeljima. Pitali smo učenike šta bi oni voljeli raditi na časovima lektire i šta oni smatraju potrebnim za unapređenje čitanja. Mnogo je faktora koji utiču na sve veću krizu čitanja, od tehnologije i društvenih mreža do nedostatka lektirnih naslova i ograničavajućih nastavnih planova i programa. Ipak prostora za djelovanje ima, kažu i nastavnici i stručni savjetnici Pedagoškog zavoda. Ako imate u vidu rezultate PISA testiranja, ako imate u vidu kritičko razmišljanje i rješavanje problema, normalno da će razvijenje čitalačke kulture učenika osnovnih škola Tuzlanskog kantona biti ne samo važno, nego treba polako njegovati. To je proces i ako u razvijanju čitalačke kulture ne uspijemo obezbijediti ono osnovno što kažu da djeca u rukama imaju knjige, to je broj jedan ovog projekta. Ako ne uspijemo uključiti nastavnike da razvijaju, da svojim dodatnim idejama realizuju projektnu ideju, onda normalno da ne možemo govoriti o razvijanju čitalačke kulture. Obnavljanje knjiškog fonda u školskim bibliotekama u okviru projekta Razvijanje čitalačke kulture i navika učenika osnovnih škola najveće je u Tuzlanskom kantonu u posljednjih 20 godina. Projekat je vrijedan 130.000 eura, a finansira ga Rotary klub iz Beča.